Dobro večer, dragi gledatelji, dobro večer, pravi igrači. Ja sam mađioničar Josip i on nalazi se kod kuće. Kao što sam obećao, pored mene tu će biti drugi mađioničara. Također, večeras jedan moj prijatelj, vrsni čarobnjak, izvršit će vam jednu iluziju. Ja vjerujem da ćete uživati. Pa ovo je bilo super. Ja sam uživao toliko, a vjerujem da ste i vi. Napišite domaću zadaću i gledajte nas sutra opet. Pozdrav svima u režiji, pozdrav u studiju. Bok!